Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika. Dođi, Duše Sveti, ispuni našu dvoranu svojom milošću. Budi uz nas u ovim trenucima. Naše iskrene želje da budemo s Tobom, o Sinu Isusu Kristu i Otcu Svetome. Ujedini nas u jednoj misli, da težimo za onim što je gore i uvijek nalazimo ovdje dolje ono što je Tvoja volja za naš život. Da nam snage, ustrajnosti i razbora, da svoju želju utkamo u Tvoju providnost, te na taj način budemo svjedoci svjetla svima kojima nas šalješ i zajedno s Tobom u nebeskoj domovini slavimo onaj život koji si nam darovao u Tvome promislu, u Tvojoj vječnosti. Poštovani slušatelji, dragi gledatelji, istinski mi je drago da se nalazimo u još jednoj emisiji, ovaj puta završnoj emisiji Pod križem. S vama su vaši urednici, veličasni Nikola Jurković, veličasni Tomislav Šagud i veličasni Krunoslav Kolar. Ja sam Branimir Budinski. I želimo danas zajedno s vama razmišljati o odjecima onoga što smo živjeli u ovoj sezoni koju nam je Gospodin darovao kao jednu priliku za rast. I zato ćemo nastojati u drugom dijelu emisije čuti vaša svjedočanstva, vaše utiske i vaše čežnje, možda i borbe s kojima ste se nosili slušajući one teme koje smo vam nastojali približiti, a koje su dijelom i jedan posluh s obzirom na vaše prošlogodišnje zahtjeve da ih ostvarimo. Koliko smo u tome uspjeli i na koji način su one djelovale, oblikovale vaš život, želimo vas čuti. Zato ćemo u ovom prvom dijelu emisije upravo napraviti jednu povijest prisjećanja s obzirom na te teme. A vas molim da se prisjetite onih koje ste mogli čuti, onih koje niste, danas ćete čuti na koji način smo ih nastojali vam i približiti. I zatim ćete u drugom dijelu emisije, nakon našeg glazbenog predaha, moći iznijeti svoja vlastita iskustva. Zato odmah na početku bih rekao broj telefona na koji nas možete kontaktirati, dijeliti svoju zahvalnost Bogu zajedno s nama, što vam je tijekom ove godine dao priliku da pod križem osluškujete Očev glas. Broj telefona je 01-460-9988. Ponavljam još jednom, broj telefona koji nas možete dobiti u drugom dijelu emisije jest 01-460-9988. U listopadu smo govorili na kraju mjeseca o svetosti. Kada smo kretali ususret svima svetima, vidjeli smo na koji način nas svetost oblikuje i što ona zapravo znači. Zapravo znači učiti iz vlastitih pogrešaka. Da jedino, poštovani slušatelji, dragi gledatelji, ono što imamo jest naše siromaštvo, upravo te moje pogreške. Međutim, koje želim iskoristiti u svoju svrhu, svoju stranu, kao saveznike, kako bih bio slični Isusu, kako bih postao svet. Ono što svi mi imamo, kako bi to iskoristili za ljubav. I prvi korak koji smo u tom smjeru učinili jest da se prestanemo bojati tih svojih pogrešaka. Sveci su upravo ljudi koji su imali sposobnost činiti dobro samo zato jer nisu imali strah od tih vlastitih pogrešaka. I zato nije moguće da u svome životu činiš velike stvari i imaš strah od toga da ćeš pogriješiti.
To je bila druga poruka. A treća je da učiš na pogreškama drugih. Četvrto što smo rekli je da se trebamo usredotočiti na rast koji smo postigli, ne na pogreške koje smo učinili. Peta poruka je da se fokusiramo na to kako da izvučemo maksimum iz tih grešaka, tako da se usredotočimo na ono što je ispred nas. Šesta je poruka bila, nemoj nikada činiti istu pogrešku dva put. Sedma, nije čovjek koji nikada nije sagriješio, nego onaj koji je postao veći od grijeha koji je počinio, od greške koju je proizveo. I konačno, osmo, poručili smo ti da vrijednuješ svoje grijehe, da ih budeš svjestan i odgovoriš na njih na ispravan način na koji trebaš, ali to ćeš učiniti jedino kada si ih svjestan. Zatim je došao prosinac, kojemu smo razmatrali našu oholost. Kako bismo se susreli s novorođenim, s Isusom Kristom, Sveti Ivan nam je donio evanđelju toga dana susret između Isusa Krista i jednoga uglednog čovjeka. Mi smo se susreli s tim čovjekom koji se zove Nikodem i vidjeli da u njemu postoji jedna praznina o kojoj Paskal govorio, da postoji jedan vakuum u nama koji može ispuniti samo Bog, to jest nitko drugi osim Boga. Ta Nikodemova oholost koju smo prepoznali u svima nama se borila protiv iskrene želje tog njegovog srca koje ipak tražilo istinu. Svatko od nas je traži. Međutim, ne želimo ju umirivati činjenjem dobrih djela, nego želimo otkriti stupanj u kojemu smo se udaljili od Boga. I to smo postigli pomoću pitanja: koliko me smeta što me drugi preziru, što me ogovaraju, lažu o meni, podmeću mi, rugaju mi se. Postoji li jedan čovjek kojemu to ne smeta? Takve nismo upoznali. I tu smo se susreli sa sobom. Međutim, opet i s tim čovjekom koji je kasnije ipak promijenio svoje srce, koji se nanovo rodio. Sve ono što mi želimo u ovoj emisiji postići s tobom, dragi slušatelju, poštovani gledatelju, i što smo trebali i bili pozvani u ovoj sezoni činiti. Istinski promijeniti svoje srce i um. U siječnju, nakon nove godine, ušli smo s razmišljanjem o postu, molitvi, djelima ljubavi, to jest milostinji. I rekli kako se ulazi u taj novi život. Tako da ti ne zna ljevica što čini desnica. Zašto je to važno? Zato što moramo sam od sebe sakriti ta svoja dobra djela, tu milostinju. Jer ne učinim li to, ljevica bi mogla početi hvaliti desnicu. Dakle, trebamo ostati u skrovitosti i čuvati onu intimu koju mi Bog dao živjeti, makar i pod križem. Trebam nestati iz tog dobroga dijela, kako bi ta moja nakana, a onda i ostvarenje ostalo, čistim, a ja zaštićen i slobodan. A znamo koliko je teško i u molitvi, u dijelima ljubavi, u postu, povući se, dati Gospodinu da djeluje. I tek kad nas nitko, upravo tako, tiho pod križem, ne čuje, od ljudi ne vidi, može se stvoriti taj prostor intime između nas i Boga. Prostor skrovitosti koji je tražio Nikodem i konačno našao ga u Isusu. Osvrnuli smo se u veljači na pepelnicu, a u ožujku vidjeli toga napasnika koji dolazi nakon tih dijela ljubavi kako bi to poremetio. To smo vidjeli kroz odnos Adama i Eve u odnosu na Boga, koji su se skrivali iza grijeha. Međutim, pozvani su priznati grijeh, kao što si ti pozvan na ispovjed, da vidiš taj grijeh i da ga predaš Gospodinu. I konačno smo uskrsnuli na način da smo vidjeli da mržnja nikada nije odgovor, da je ona samo primjena moga otrova na nekoga komu želimo da doživi ono što smo mi doživjeli, ali to nikada nije put. Pozvali smo te, dragi slušatelju, da moliš za svoje neprijatelje, da iziđeš iz zone proklinjanja, preziranja i da molitvom omogućiš drugoj osobi da njoj Bog objavi s jedne strane strahotu koju je možda učinila, s druge strane put, most prema sebi. I da činimo ne ono što mislimo da trebamo činiti, nego ono što je ispravno.
I treću stvar, da se uvijek okrenemo Ocu i njegovoj dobroti. Njemu, kako bismo imali uvijek novi, slobodan život. Evo dok u vama ti odjeci onoga što ste čuli s moje strane postaju nekako opipljivim živima, ja bih sada zamolio tebe, Nikola, da napraviš kratki osvrt onoga što si ti nastojao ljudima usaditi u srce kao jednu polaznu točku za ono što smo zajedno nastojali raditi ove godine, a to je upravo da postanu bolji ljudi. Ove godine u emisiji Pod križem zajedno smo nekako prolazili kroz, rekao bih, 5-6 tema, ujedno i kateheza, jer su većinom bile vezane uz određeni evanđelski odlomak, ali i onda i uz neku konkretnu temu, pitanje ili problematiku, evo kojom smo se pokušali ovu sezonu baviti. Prva, to je bila zahvalnost i poziv na svetost, ukazati na onaj pravi smisao života koji mijenja sve, a to je zapravo biti u životu svet. Kad govorimo o smislu života, kao vjernici uvijek moramo slušati našeg učitelja Isusa Krista. On je doista naš učitelj jer je došao k nama da nam evo pokaže put. I kroz evanđelske riječi 8 blaženstava, blaženi, blago onima, znači da već ovdje na zemlji zapravo živimo svoju svrhu te koračamo prema vječnoj sreći, ljubeći Gospodina, ali kroz naše bližnje. Nakon toga bili su talenti i izgradnja zajednice. Evo, razmišljanje u sliku gorušićinog zrna. Znamo kako gorušićino zrno dolazi na ovaj svijet sitno, zapravo jedva oku vidljivo, tako i mi dolazimo maleni na ovaj svijet i potrebna nam je evo pomoć drugoga. Golim okom ne možemo sve vidjeti, znamo da moramo i nešto očima našega srca, naše duše pokušati progledati, uočiti, vidjeti i krenuti onda u životu dalje. Došli smo do različitih ponuda spasenja. Evo tu smo si postavili ona vječna pitanja, tko sam ja, kamo odlazim, odakle dolazim, zašto postoji zlo u svijetu, što nam ostaje nakon ovoga života. Zapravo kroz New Age, panteizam, reinkarnaciju i još neke stvari pokušali smo doći do odgovora na koji način krećemo evo na taj put savršenosti kako bismo evo svojim životom jednoga dana evo doprijeli do one punine koju nam je Bog obećao i koja nas očekuje, a to je spasenje, to je vječnost, vječni život. Bog po mjeri čovjeka bila je zapravo tema s kojom smo pokušali progovoriti da često u našim životima želimo Boga nekako staviti u naše okvire, prilagoditi ga našim svakodnevnim stvarima i tu smo onda promatrali Gospodina zapravo gdje ga to sve možda na krivim mjestima i načinima tražimo. Okultizam, magija, gatanje, horoskop, idolatrija. Evo to su mjesta gdje možda nam se čini da češće možemo Boga susresti kada se nađemo u nekoj životnoj situaciji, u nekom težem životnom problemu. I ovu sezonu završili smo temom obraćenja i sakramenata gdje smo vidjeli da su ti nevidljivi znakovi Božje prisutnosti koje u našem vjerničkom životu svakodnevno evo kušamo napose Euharistiju, ispovjed, ali i mnoge druge sakramente, ona snaga, motivacija i poticaj za naš vjernički život. Kroz evanđelski odlomak o Zakeju i cariniku i mi želimo u svom životu evo žurno sići i Gospodinu dati priliku da proboravi u našem životu, da proboravi u našim srcima, u našim dušama i vjerujem da upravo i ova emisija je tom cilju vodila. Hvala ti dragi Nikola, vjerujem da i kroz ovaj tvoj odjek na ono o čemu si govorio, ljubavi prema ljudima, sada nalaze te žarišne točke na koje ćemo se još osvrnuti, a Tomislave, molio bih ti da daš ljudima one naglaske koje si ti
učinio vidljivima i koji su ti bili važni ove godine. Slušajući malo teme, sve teme koje se god dotaknujemo ispadaju nekakve osnovne teme. Kao da je puno toga što je stup našega života i života naše vjere koje moramo savladati, inače kad stol nema sve noge, kad jedna postane klimava, onda i na život postaje klimav. Pa i tako sam odabrao neke teme koje sam svakako možemo staviti u nekakve važne teme, temeljne teme našeg duhovnog života. Prvo je Božje očinstvo, to jest posljedica toga ako je Bog Otac, ja sam Božje dijete. Tu pokušavamo odgovoriti na pitanje ne toliko tko je Bog, nego tko sam ja u stvari u odnosu prema Bogu. Pitanje identiteta određuje i cijeli moj život, kako ću živjeti, kako ću se ponašati. Govorili smo da bez Boga, ako ne shvaćamo da je Bog Otac, naš život se pretvara u jednu potragu za prihvaćanjem, za odobravanjem od ljudi i naravno takav život onda i vodi u tjeskobu i razočaranje, jer svaki čovjek, svaki život sadrži u sebi neuspjehe, no ako imamo Boga za Oca, onda na te neuspjehe nakon tih neuspjeha možemo krenuti dalje, jer znamo da ja nisam ono što činim, nego ono što je Krist za mene učinio. Druga tema je bila tema milosti. Milost je besplatna Božja pomoć koju nam On daje. Toliko često se zatvaramo u životu, u svoje snage, u svoje sposobnosti, svoje resurse, i kada se nađemo pred problemom, ako ga mi ne možemo riješiti, ako ga ja ne mogu riješiti, slijedi očaj, slijedi anksioznost, tiskoba, no zaboravimo na Duha Svetoga, ne zaboravljamo na Božju milost. Bog koji nam daje milost da možemo s njime, to jest da On kroz nas čini čudesa. Iduća tjerila je bila vjera, ufanje i ljubav, tri bogoslovne kreposti koje smo ovdje promatrali kao tri principa življenja. Vjerovati znači osloniti se na Boga, imati povjerenje u njega, postaviti ga temeljem svoga života. Ufanje znači traženje neba kao jedini i konačni izvor sreće, a ljubav kao princip činjenja dobra drugoj osobi. Kada ta tri životna principa si posložimo i utjelovimo ih u svom životu, onda i naš život ima pozitivan smjer. Iduća tema je bila, za Valentinovo smo govorili o grijehu, tako se poklopio datum, to je bilo i blizu početka korizme, ali o grijehu ne što je sve grijeh, nego što znači sagriješiti, ono znači promašiti cilj. Mi smo stvoreni da Bog bude u cilju našega života. Mi kad pogriješimo, mi smo fulali taj cilj, to jest odabrali smo da će nešto drugo biti cilj našega života. Ubrati i jesti plod sa stabla spoznaja dobra i zla, kako je to na početku knjige Postanka prikazano, znači maknuti stablo života iz središta svoga života, stablo života koje nam je Bog dao da s njega slobodno jedemo, a ono predstavlja puninu života koje je Bog sam, i staviti nešto drugo, novac, užitak, moć. Evo, to su neki od stvari koje čovjek stavlja, kao uzima da mu bude božanstvo i štuje ga kad god počini grijeh. Iduća tema je bila, govorili smo o zapovjedima i zakonima, zašto uopće imamo zapovjedi i zakone, zašto ne bismo živjeli jednostavno, slobodno. Pa vidimo da na nijednom području života ne možemo reći da možemo raditi što želimo, vidimo da čak i životinje imaju određena pravila ponašanja, i pogotovo one koje imaju društveni element socijalne sposobnosti. Kad neko krši zakone, ta osoba biva odstranjena. Bez zakona nastupa kaos, kaos vodi u patnju i stvara pakao ovdje na zemlji. Zapovjedi i zakoni su ovdje da bi nama pomoglo da dođemo u Božje kraljevstvo. Potom smo govorili o braku kao sakramentu. Što znači? Sakrament znači vidljiva prisutnost nevidljivoga Boga. Kako brak to utjelovljuje Boga ovdje na zemlji, te da je on u stvari
postaje škola ljubavi za potomstvo, za one koji nastoje, za novu djecu koje su jedna od dvije svrhe braka. A zadnja tema je bila, možemo reći, prigodna, a to je tajstvo Trojedinog Boga u oči svetkovine Presvetoga Trojstva. Ovo tajstvo je, kako kaže katekizam, središnje otajstvo naše vjere iz kojeg izviru i koje osvjetljava sva druga otajstva. Što se tiče nauka, iz toga proizlazi cijela naša vjera i govorili smo koje su sve posljedice toga da je Bog trojstven, to jest koja je naša slika Boga nasuprot nečega što nazivamo monolitni Bog kojeg vidimo u nekim drugim religijama koje se nazivaju monoteističkima, a nemaju taj dio trojstvenosti Boga. Hvala ti, Tomislave, i za tvoj obol, za to proširenje onih stožernih stvarnosti s kojima se svakodnevno vjerujem i oni koji su nas slušali susreću, a prije same pauze, pjesme i vaših odjeka na ono što se događalo u vašemu srcu slušajući emisije Pod križem, želimo čuti i veličasnog Krunoslava Kolara. Veličasni, koje si ti naglaske stavio u svojemu promišljanju? Pa evo, ja sam nastojao nekako pratiti svojim temama i ono što je bilo aktualno u pojedinim mjesecima. Tako je prva tema bila na samu svetkovinu svih svetih, a nosila je naslov Život poslije života. Evo gdje je zapravo naglasak bio na katoličkoj eshatologiji, onome što nas čeka nakon ovozemaljskog života. Evo, baš u toj nekoj perspektivi svih svetih, jer svakodnevno komuniciramo sa onostranošću, sa svetima. Dakle, radi se o onima koji su živi i tom životu u punini i mi sami težimo. Pa onda je tu bilo između ostalog i govora o one, možemo uvjetno reći, tri destinacije koje nas mogu zadesiti, odnosno gdje možemo prispjeti nakon smrti, koja je najsigurniji trenutak u životu svakoga od nas. Iako je neizvjestan, ali jedina sigurnost u životu svakoga od nas jest da ćemo umrijeti, ali smrt nije kraj, već je, možemo reći, početak jednog novog života, odnosno ostvarenje života u punini. Evo, tu je bilo svakako i govora o onom posljednjem sudu, što na neki način govori i ona druga tema, dakle, koja je bio zadatak progovoriti o došašću kao vremenu iščekivanja iščekivanog. Evo, dok nekako se više stavlja naglasak na došašće kao da se vraćamo u ono vrijeme praotaca koji iščekuju Mesiju, o čemu nam zapravo govori drugi dio došašća, zanemarujemo, rekao bih, onaj prvi dio došašća koji nam govori o tome da se mi nalazimo u vremenu iščekivanja drugog Kristovog dolaska. Dakle, dok se spominjemo prvog, iščekujemo drugi Kristov pojavak, evo kada će svi uskrsnuti od mrtvih, rekoh, to je nastavak na onu prvu temu, i kada ćemo, evo, vjerujemo po njegovom milosrđu, ne samo dušom, već i tijelom, dakle puninom svoga bića, uživati kraljevstvo nebesko. Potom u siječnju je bila opet prigodna tema pod naslovom Jedinstvo kršćana, put je prihvaćanja Isusa Krista, dakle tema koja se bavi ekumenizmom, a koji je doista meni posebno na srcu, jer ona Isusova molitva, vapaj da svi koji u njega vjeruju budu jedno, jest, mogli bismo reći, čini se neuslišana molitva. Nažalost, ljudskim faktorom došlo je do toga da ona jedna Kristova crkva se razjedini, dakle da oni koji vjeruju u Krista više nisu jedno. I veliki je to problem, ako uzmemo u obzir da svaka od tih denominacija Krista prikazuje u određenoj mjeri na svoj način, evanđelje prezentira na svoj način, dakle samim time nismo vjerodostojni. Zato je to jedinstvo itekako potrebno, jer samo na taj način doista Krist može biti prihvaćen i od onih koji u njega još ne vjeruju. Potom u veljači je bila tema kako biti kršćanin na radnome mjestu, rekao bih vrlo aktualno. Evo, nekako vjeru i kršćanstvo zatvaramo možda u osobnu molitvu, u boravak u crkvi, a da smo potrebni vjeru svjedočiti na radnome mjestu.
Sve dakako počinje molitvom, ali onda i da na tom radnom mjestu vršimo posao sa predanjem, da ga vršimo doista s ljubavlju i u cijelosti, dakle da ne zabušavamo, jer na taj način budemo i drugima poticaj da i drugi čine to isto, da onome kojemu možda ne ide priskočimo u pomoći, pomognemo u poslu. Evo da radno mjesto, nažalost, često može biti i mjesto ogovaranja i možda i izmišljanja nekakvih smicalica kako drugome napakostiti da bih se ja uzdigao na neku poziciju. Evo, to je sve nekako protukršćanski. Dakle, bio je naglasak na onome što kršćanin treba činiti na radnom mjestu, evo, i samim time svjedočiti za Isusa Krista. U korizmi smo razmatrali, evo, o molitvi koja je nada na djelu, kako bi rekao Papa Benedikt XVI. Dakle, malo smo promislili o vrstama molitve i o važnosti molitve, jer doista naš život bi trebao biti ispunjen molitvom. Onaj koji je s Bogom na ovome svijetu, bit će s Bogom i na drugome svijetu. A to nam, na tom putu nam svakako pomažu sakramenti, ali i molitva susret s Bogom. U samom velikom tjednu tema je bila Sveto Trodnevlje u tajnstvu Euharistije. Evo, sve su to teološke teme, možda ova nekako posebno iskače u tom pogledu i trudio sam se da vjernicima to bude nekako razumljivo, jer svaki puta zapravo kad slavimo svetu misu, mi aktualiziramo Sveto Trodnevlje. Dakle, mi prolazimo u toj svetoj misi ono što je Krist učinio u svom pashalnom tajnstvu. Dakle, sveta misa je aktualizacija Božjeg djela spasenja, Kristove muke, smrti i uskrsnuća. I posljednja tema u svibnju bila je Blažena Djevica Marija, ikona i uzor crkve, dakle govor o mariologiji, o četiri marijanske dogme i o njihovim porukama za nas. Evo, istaknuo sam i tri bizantske ikone, tri tipa ikone, to je Hodigitrija, odnosno putekazateljica, Eleusa ili, kako se prevodi, nježna, te oranta, odnosno molitva. Evo, da nam Marija u svemu tome bude primjer, dakle da i mi pokazujemo na Isusa Krista koji je put, dakako istina i život, da poput Marije budemo u tom jednom zagrljaju s Kristom, da se ne odvajamo od njega i u konačnici, evo, da i mi budemo u toj trajnoj molitvi kako za posvećenje sebe, tako i čitavoga svijeta. Hvala ti, Krunoslave. A mi ćemo prije glazbenog predaha još jednom reći broj na koji nas možete dobiti odmah nakon glazbenog predaha, to je 01460-9988. Ovaj sažetak koji ste čuli ima je upravo za zadaću da vas podsjeti na ono što ste podcrtali u svome srcu slušajući emisiju, isto tako i pobudi ono svjedočanstvo i odjek na vlastitu promjenu, na rast svoga života koji želimo čuti ili nam jednostavno želite postaviti pitanje. S vama su, poštovani gledatelji i slušatelji, ove godine s vama bili velečasni Nikola Jurković, velečasni Tomislav Šagud, velečasni Krunoslav Kolar i fra Vladimir Vidović. Ja sam Branimir Budinski i želimo završiti molitvom. Želimo Gospodinu predati svo svoje biće, naći se još jednom pod križem, pod tim stablom života i zajedno sa velikim Fultonom J. Sheenom iz njegove knjige Sedam posljednjih riječi poruke s križa dati slavu Bogu. Ne, Mario, nisi ti opet u Betlehemu. Nisu ovo jasle nego križ. Nije to rođenje, već smrt. Nije ovo dan kada je on živio među pastirima i kraljevima, već čas kada je umro među razbojnicima. Nije ovo Betlehem, nego Kalvarija. Betlehem, to je Isus kakva si ga ti, njegova bezgrešna majka, dala ljudima. Kalvarija, to je Isus kakva ga grešni čovjek tebi vraća. Između onoga trenutka kada si ga dala u jaslama i trenutka kada ga primaš na križu, nešto se zbilo. Zbili su se moji grijesi. Mario, ovo nije tvoj čas, već moj čas. Moj čas zloće i grijeha. Da ja nisam sagriješio,
Ne bi smrt lepršala crnim krilima nad tim grimizno crvenim tijelom. Da nisam bio oholo nepokoran svome stvoritelju, nikada se ne bi splela trnova kruna zadovoljštine. Da sam bio manje buntovan i da nisam odabrao širok put propasti, ne bi te noge nikada bile čavlima probijene. Da sam slušao njegove pastirske riječi o trnju i čišku, nikada ne bi njegove usne bile kao ognjem žažene. Da sam više vjerovao, nikada ne bi njegovu obrazu bila zadana bol judinim poljupcem. Mario, ja sam taj što se nalazi između njegova rođenja i otkupiteljske smrti. Zazivam te, Mario, dok ga tvoje ruke grle. Ne vjeruj da je bijel kakav je došao od oca. On je crven kakav je došao od mene. Za nekoliko će časaka tvoj sin predati dušu svome nebeskome ocu, a tijelo tvojim nježnim rukama. Posljednje kapi krvi kaplju iz velikoga kaleža otkupljenja i romenjuju drvo križa i stijene, što će se domalo od užasa raspući. Mario, moja majko, moli za me kod svoga božanskoga sina za oproštenje grijeha, što su tvoj Betlehem pretvorili u Kalvariju. Moli ga, Mario, u posljednjim sekundama što još preostaju, neka nam da milost da ga nikada više ne pribijamo na križ, da nikada više ne probadamo sa sedam mačeva tvoje srce. Mario, moli svoga umirućeg sina za to dok god živim. Amen.